Još uvijek nepoznate osobe oskvrnule su spomen obilježje poginulim hrvatskim braniteljima na Pješčari općina Travnik. Srušili su i bacili jarbol, odnijeli zastavu hrvatskog naroda, polupali kamene stalke za svijeće. Odmah po saznanju o vandalizmu obavještena je policija koja je uradila očevid, a tijekom današnjeg dana u neposrednoj blizini spomen obilježja pronađen je jarbol dugačak 12 metara bez zastave. Ovo su uradili neljudi, neka im je na čast svima koji žele dizati tenzije, kaže predsjednik tamošnje udruge dragovoljaca Ivica Kolenda. Mi smo se branili na ovom mjestu, branili smo svoje kuće, znači kuće su tu dole ispod 20-50 metara. Mi smo branili samo sebe. Kome je to nije jasno? I kome nije jasno da smo se mi borili da ostanemo, a ne da odemo, taj je stvarno zaluto ne u Bosnu, nego je zaluto na planetu. Mi odavde ne idemo, nema te sile, poruka znači ovim neljudima, ovim nepoznatim počiniteljima. Mi se nismo bojali poznatih počinitelja, a kamoli njih nepoznati. Ovaj kao i svi drugi posljednji događaji koji govore kako nekima smetaju hrvatska obilježja od Ustoreva Reša do Novog Travnika, Hrvatima Travnika vraćaju sjećanja na nemile poslijeratne događaje, kada su u toj općini ubijani povratnici i policajci, ali i drugi incidenti kojima su meta bila hrvatska obilježja i svetinje. Nije ovo prvi put, sigurno kad vidimo ovo danas, nakon pronađenog jarbola, a nedostaje zastava, da je poslana određena poruka nakon svih dešavanja prije i nakon izbora i dugi niz godina što se dešavalo prema Hrvatima, kakva se poruka šalje. Pronalazak jarbola u neposrednoj blizini spomen obilježja jasan je pokazatelj kako nije riječ o koristoljublju već vandalizmu kojemu što prije treba stati u kraj. 25 godina nakon rata Hrvati Travnika kažu žele gledati naprijed i svoju djecu odgajati u miru i toleranciji. Pa šalje se, ja bih rekao, veoma ružna poruka. Naravno, svatko normalan tko živi na ovom prostoru ne želi gledati ovakve scene. Ne želi se puno vraćati u prošlost, ne želi da promišlja o tome kako je nesiguran, kako ipak živimo u sredini gdje postoje ljudi koji ne žele mir. Ja želim vjerovati da su ovo pojedinci koji su činili, da su vandali, naravno, neodgovorni, koji su napravili ovo djelo, ali ono što je najvažnije da oni trebaju biti pronađeni, sankcionirani, procesuirani i da se ovo jednostavno zaustavi, jer ovo nema nikakvog smisla. Policijski djelatnici MUP-a Županije Središnja Bosna poduzimaju intenzivne aktivnosti u cilju rasvjetljavanja predmetnog događaja, kazao nam je glasnogovornik Hasan Hodžić. Odmah po zaprimanju prijave na lice mjesta su izašli službenici policije koji su u saradnji sa nadležnim tužilaštvom izvršili uviđajne radnje te pristupili pretrazi terena kojom prilikom su u blizini lica mjesta pronašli otuđeni jarbol te nastavili sa poduzimanjem intenzivnih aktivnosti u cilju rasvjetljavanja predmetnog događaja. Podsjetimo, bitka za Pješčaru bila je jedna od najvažnijih u Lašvanskoj dolini. S pripadnicima Armije Republike BiH na toj koti vodila je se bitka za Novu Bilu, a time i Lašvansku dolinu. U obrani tog strateškog položaja poginulo je 68 pripadnika HVO-a, a više od 100 ih je lakše i teže ranjeno. Danas je tamo dostojanstveno spomen obilježje, koje će ponovno krasiti sva obilježja hrvatskog naroda, koja očito nekom smetaju.